mi smo kao klinci bili stalno vani. I ili bi visili ispred Fortuna, ili bi se bavili sportom, igrališta, uvijek se čula košarkaška lopta, nogometna lopta. A za nešto posebno ili neku avanturu, onda bi se našli na ovom bunkeru. Pa tu na bunker bi dolazili, znači palili bi tu logorsku vatru, pekli bi krumpire, kobasice, ništa, igrali tulovice po ovoj šumici, skrivače. No, ovdje su ono prva ljubav i prva zaljubljivanja, prvi dodiri sa ovim vječnim betonom. I tako, baš lijepo je bilo. Ovdje ne bila zabava, on bijeg od zgrada, a nema, 20 metara smo ovdje u gradu. Znači, unutra nismo ulazili, je bilo zaključano, nego smo se uglavnom na njemu igrali i tu smo se penjali po ovim padinama bunkera. Jer tu je ispod dole, dok nije bilo zaobilaznice, to je bio raj, naš raj. Tu smo bili svoje na svome, niko nam nije ništa mogao, bili smo vladari ovdje. Ovdje je bilo uvijek vezano, to je prostor puno priča. Ovi stari ljudi koji su bili djeca u Drugom svjetskom ratu i oni su imali puno priča od ovuda. Tako da oni su to prenosili na nas. I zapravo uvijek je postojalo nešto što smo mi morali otkriti. Što to je vuklo. Da. Čak postoji priča da je ovaj bunker povezan sa ovim dole u ulici Braće Pavlinić sa podzemnim tunelom. Tu su i naši potpisi. Evo, Marni se tu potpisao. 86. godine. Denis, Kristijan, stavili smo svi svoje potpise ovdje. Na neki način smo imali ekskluzivu na ovoj točki, ovaj bunker je pripadao našoj zgradi, ove tri zgrade, 8, 9 i 10.